Sada ćemo istegnuti mišić prednjeg dijela natkoljenice, pregibač, znači koji podiže koljeno prema gore. Idemo ovako, možemo lakše kleknut na pod, kuk noge koju istežemo guramo prema prednjoj ovoj peti suprotne noge, znači lagano prema naprijed. Ostati tijelom ravno, ne se previše izvijat da ne ide na kralješke, možete se lagano nagnuti prema naprijed. Ali je najbitniji ovaj kuk rotirat, gurat prema ovoj suprotnoj peti. Zatim idemo istegnuti mišić zadnje lože. Isto tako u ovom položaju stanemo se kao slovo L, znači ovo stopalo je prema naprijed, s ove strane ovo tu je u kosom i idemo se spuštati na ovu prednju nogu. Malo savinut koljeno, kako ne bi istezali samo ove tu tetive i došlo do neke ozljede, već da osjetimo najviše ove tu mišiće stražnje lože. Spustiti se lagano na prednju nogu. Težina tijela isto tako, barem 80% na prednjoj nozi. To. I sad idemo istegnuti mišić stražnice. Legnemo se na leđa. Jedna noga preko koljena druge i provučemo ruke, znači između tu, ispod ove gornje noge i povlačimo lagano prema sebi. U tom položaju tu ćete osjetiti stezanje stražnice. Možete se i leći prema dole, stopalo ako hoćete jače zategnuti mišiće stražnice i stegnuti, onda samo povući ovo stopalo malo niže, niz natkoljenicu druge noge. Uhvatit i osjetit će se malo jače istezanje. Znači, isto tako odradimo naravno i drugu nogu.